delegacija, odnosno ljudi iz Splitsko-dalmatinske županije, imali smo čast ugostiti kolegu Ivana Anušića, župana iz Osječko-baranjske županije sa njegovim suradnicima. Povod našeg današnjeg susreta je planiran već duže vremena. Naime, danas se u Radisson hotelu održava konferencija Centri izvrsnosti u funkciji razvoja društva i budućnosti društva, koju organizira europska zastupnica gospođa Željana Zovko, a gdje je i Splitsko-dalmatinska županija preko svog centra izvrsnosti, a i Osječko-baranjska županija preko svog centra izvrsnosti je napravila velike iskorake. S obzirom na planirane projekte i aktivnosti koje u narednom periodu planiramo raditi, naime, mi smo partneri u budućim aplikaciji projekata skupa sa Ličko-senjskom županijom, gdje smo nositelji, a Osječko-baranjska županija sa Virovitičko-podravskom županijom, gdje su nositelji, i zajednički činimo jednu piramidu prema jednom velikom projektu koji planiramo mi u našim novim selima, grad Omiš, izgradnja kampa Centra izvrsnosti. To nam je bila jedna od tema. Nadalje ćemo se nastaviti družiti u Radisson hotelu prilikom konferencije i na panelu kojeg zajednički i ja i kolega Anušić sudjelujemo skupa sa gradonačelnikom grada Splita i još nekim ljudima unutar struke Centra izvrsnosti. Iskoristili smo tu priliku i kolegu župana dotakli se još dviju tema. Jedna od tema su raseljene osobe iz Ukrajine. Vi znate da je uz Gospić i Varaždin Osijek jedan od centara formiran od nacionalne vlade, od vlade Republike Hrvatske za prijem raseljenih osoba. Izmijenili smo iskustvo. Ja vas moram izvijestiti da današnjim danom na području Splitsko-dalmatinske županije ima 1548 ljudi koji su smješteni u našoj županiji, ali uglavnom po privatnim smještajima i po nekakvim drugim parametrima. Međutim, sam smještaj njihov nije jedina obveza ni regionalne ni nacionalne razine, nego asimilacija mladih ljudi, djece u školstvo, predškolstvo, u socijalnu skrb, u konačnici na tržište rada. U našoj županiji već danas s tog naslova preko 60 njih je u tržištu rada, a paralelno s tim nadgradnja svemu tome je i naše financiranje preko centra Zlatna vrata o edukaciji i učenju hrvatskog jezika osoba koji su izišli iz školskog obrazovanja, a potrebna im je dodatno učenje hrvatskog jezika. Kroz to gdje ćemo vrlo brzo, ovih dana ćete biti informirani, prikazivati i ukrajinske filmove, organizirati večer ukrajinske poezije. Ono što je kolega Anušić me izvijestio, da jako puno su oni još i dalje odmakli, jer njima još nedostaje i više radne snage i u tekstilu, o čemu će kolega Anušić nešto više reći. Naravno da smo razgovarali i o šestom mjesecu, odnosno bolje rečeno po početku turističke sezone, kada će se morati zaista još tješnja suradnja biti između naših županija, s obzirom na broj ljudi koji se u nas nalaze, a nalaze se i po apartmanima i kućama za odmor. Treća tema koja je iznimno bitna i danas započeta, a to je suradnja, s obzirom na Osječko-baranjska županija će već negdje u šesti mjesec, kako sam razumio, otvoriti velike, zaista velike prostore, hladnjače, uskladištenje, konzerviranje, o čemu će više kolega Anušić govoriti, a nama ta hrana, to skladištenje gore te hrane, će nasušna potreba biti u turističke svrhe koristiti vlastitu hranu. Vidite sami kada dođe nekakva krizna situacija kako je vlastita proizvodnja iznimno bitna, iznimno važna. S obzirom na to, dogovorili smo da ćemo već na sljedećem sastanku u zlatnom posjetu u Osijeku formirati jedan radni tim koji će raditi na tome kako bi tu hranu, naravno skupa s turističkim djelatnicima i uglednim hotelskim kućama na području naše Splitsko-dalmatinske županije, organizirali uzvratni posjet Osječko-baranjskoj županiji, a vjerojatno već i prilikom otvaranja tog zaista megacentra koji će se dogoditi na području Osječko-baranjske županije. Kolege županu, dragom prijatelju, svim njegovim suradnicima, od srca zahvaljujem, ali družit ćemo se na konferenciji još danas tijekom dana.
Hvala vam lijepo.